U javnoj vatrogasnoj postrojbi grada Osijeka nema odmora, jer ona u prvih 8 mjeseci ove godine broji čak 303 intervencije. 136 je bilo požarnih, 162 tehničke intervencije, imali smo 5 nedefiniranih, odnosno ostalih intervencija koje smo odradili. Sve ono što građane tišti, tišti na neki način i nas. Nedavno je gospodin jedan rekao, a kog da zovemo osim vatrogasaca? Znači mi smo džoker zovi koji uvijek ima neko rješenje za naše građane i zato i jesmo ovdje. Malo manji broj intervencija zabilježen je u ostatku Osječko-baranjske županije, čemu je doprinijela i kišna godina. Najviše posla vatrogasci su imali u srpnju, u vrijeme žetve. Nažalost, imali smo i veće materijalne štete baš uslijed tih požara strništa koje su nemarom ljudi palili. Što se tiče vatrogasaca, oni su naravno bili spremni. 64 požarne intervencije na području ovog nove naše županije. Imali smo već u materijalnom štatu jedan traktor, jedan kombajn je bio nažalost zahvaćen, iako smo preventivnim akcijama i to sve i prije početka sezone obavljali. Prije požarne sezone za vatrogasce su održane edukacije. Obučeno ih je preko 90, a u ljetnim mjesecima probleme stvaraju stršljani. Ono što bih naglasio da vatrogasci nisu za to, dakle vatrogasci ipak izađu na te intervencije pomoći svojim mještanima. Mi smo samo ovdje u pomoć, dakle možemo dati firmama koje se bave tim poslovima, dati suport tehnički, dakle od ljestava do nekih određenih drugih alata. Dizanjem nivoa rijeke Drave pojavljuju se i zmije. Isto tako, mi dolazimo na taj teren, mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći, no naravno i mi nismo baš specijalizirani za taj posao. Od nekih specifičnih slučajeva, to su bile 3 zmije ove godine, nije neka velika najezda, međutim, odradimo taj dio priče. Što se tiče pčela, ovo se istršljena, imamo jako dobru suradnju sa udrugom pčela, gdje jednostavno građane upućujemo na njih, međutim, ukoliko treba naša neka tehnička podrška, rada na visini i tako dalje, mi izlazimo van, a sve ostavljamo njima. A tu su i tehničke i prometne intervencije. Prometnih do ovog trenutka u 8 mjeseci na području županije bilo je 8 sa teže ozlijeđenim osobama. Naglasio bih isto tako da je sada vrijeme turizma, otvorili smo i naš koridor naše Slavonike, pojačan je promet, pratimo to i evo uvijek svaki danom naš alat koji je našu opremu koja se koristi u tim intervencijama. Svoj doprinos dali su i prilikom sanacija šteta uzrokovanih nevremenom i to na području Vukovarsko-srijemske, Brodsko-posavske i Požeško-slavonske županije.